Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz grada Petrinje, iz Sisačko-moslavačke županije. Ovaj lijepi grad i njegova okolica pretrpio je strašne posljedice potresa iz 2020. godine. Na sve strane su gradilišta i obnavlja se. Međutim, mnoge zgrade, a posebno one iz baroknog doba, su još uvijek oštećene potresom i čekaju svoju obnovu. Ovaj grad se nalazi na desnoj strani obale Kupe i na ušću rijeke Petrinčice. Također, ovaj grad ima petrinski radio postaju i također svoj petrinski list. Povijesna jezgra grada Petrinje, stara povijesna jezgra, datira iz 1780. godine i ona je pretežno oštećena u tome potresu. Grad Petrinja također ima i industriju, a to je tvornica Gavrilović i tvornica Paradizo, koji zapošljavaju veliki broj građana. Ja se nalazim u prelijepome gradskome parku i takozvanom Strossmayerovom šetalištu. Iza mene se nalazi ova predivna crkva. Danas je lijepi dan i može se u gradu uživati. Ja se nadam brzoj obnovi grada, zbrinjavanju svih stanovnika da uđu ponovo u svoje domove i popravku stare barokne jezgre koja je predivan dio ovoga grada. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz grada Petrinje i do brzog, skorog viđenja. Lijepi pozdrav!